prije svega, drage prijateljice i prijatelji koji ste večeras ovdje sa mnom, ali svi oni naši koji su sva ova 4 mjeseca koliko radili marljivo cijeli diljem Hrvatske. Evo, pukla i čaša, bit će muško. Dakle, svima vama želim veliko, veliko hvala. Svo ovo vrijeme su se svakakve poruke davale, ali jednostavno nije uspjela doći do građana poruka da ste svi vi ovdje u ovoj prostoriji koji danas ste i svi u diljem Hrvatske koji ste me podipirali bez jedne jedine lipe 4 mjeseca svog života dali jednoj ideji. I ja vam na tome iskreno hvalim. Vi ne znate koliko sam zahvalan tome. Govorilo se da iza mene stoji krupni kapital. Kad budu objavljeni rezultati onih sponzorskih potpora, vidjet ćete da nije stajao krupni kapital, stajali su poduzetnici, mahom mali, srednji poduzetnici i veliki broj građana. Što govori da još uvijek ima puno prostora za one koji iskreno vole svoju zemlju, koji hoće za nju raditi i koji ne traže ništa za uzvrat. To je veliki privilegij. U ovom vremenu u kojem se često govori, spominje riječ trgovina, pa i u politici, to je velika vrijednost i to je veliki zalog za budućnost ove zemlje. Mi smo u ovih nekoliko mjeseci pokušavali govoriti kako Hrvatska mora biti slobodna zemlja. Ja sam, ako sam igdje tužan, a to je večeras jesam tužan, da je mali broj ljudi izišao na ove izbore. To znači da su uspjeli oni koji su od prvog dana kazali kako predsjednik Republike nema velike ovlasti, kako predsjednik Republike ne može zaokrenuti put kojim ovaj brod ide. Njima naravno nije odgovaralo promjene. Njima odgovara kad se prodaju najbolja hrvatska poduzeća i onda kao krokodili, ako ste ih ikad gledali u maloj bari, razdiru oni komad mesa koji je neko bacio i da se s njime nahrani. Oni to isto rade i sa kreditom kad Hrvatska zemlja ga uzme. I nisam za ništa rekao ovih zadnjih nekoliko dana, 2-3 dana, kako svako dijete koje se rodilo u božićnoj noći je dužno 10.000 eura. Ako je ta dijete rođeno u četveročlanoj obitelji, onda je ta obitelj dužna 40.000 eura. Ako mama u toj obitelji radi u tekstilnoj industriji, onda će cijelu godinu raditi da bi samo zaradila kamate za taj dug. I da Hrvatska tako ne može u nedogled. I da ne želim prihvatiti rečenice velikog hrvatskog pisca Ivana Raoša koji je rekao da su dva naroda prokleta od Boga. Židovski i hrvatski. Židovski da će uvijek imati slobodu, a nikada domovinu, i hrvatski koji će uvijek imati domovinu, nikada slobodu. Ja i dalje vjerujem da Hrvatska i hrvatski židovski narod mogu to promijeniti. I to u ovoj generaciji. Da židovski narod ima i slobodu i domovinu, a mi da imamo domovinu i da budemo slobodni u njoj. Sloboda nije fraza. Za slobodu se umire. Ali stvarna sloboda je onda kad ne zavisite od drugome. Znate, kad vjerovnik dođe upravljati vašim domom, kad imate hipoteku na svojoj kući, na svom stanu, kad niste sigurni hoćete sutra imati posla, onda niste slobodni. Jer vlasnik te kuće i vašeg stana niste vi, nego vjerovnik. Zato je imat posao stvarna sloboda. Imat pravo raditi, stvarati za sebe i svoju obitelj, to je stvarna sloboda. A kad to radimo svi zajedno za vlastiti narod, onda je to izraz neke kolektivne slobode, slobode naroda. I zato se isplati boriti. U tome nikad nemojte posustati. U ovoj kampanji mnogi od vas ste se upoznali, postali ste prijatelji. Počeli ste dijeliti jednake vrijednosti. I duh tih vrijednosti širite među sobom. Širite među svojim prijateljima, jer je većina vas ovdje mladih tih koji će stvarati neku drugu, bolju i drukčiju Hrvatsku.
Mojoj generaciji koja će ovo, ja ću za mjesec dana 50 godina, je zadatak da vama otvaramo put. Da vam stvaramo prostor u kojem ćete vi izgraditi zemlju po uzoru na razvijene zemlje svijeta, gdje žive vaši vršnjaci koji nisu ništa manje sposobni od vas. Nemojte slušati političke fraze. Nemojte slušati priče o pravednosti. Ne slušajte priče o radu. Ako rad nije ono gdje stvarate novu vrijednost. Ma čim se god bavili, bili učitelji, liječnici, poduzetnici ili nešto treće, ako to od jutra do mraka pošteno radite i od toga živite, vi ste stvarni radnici. Nije radnik koji uzme tuđe i dijeli cijeli dan. Ne vjerujte tome radu, jer vam taj rad neće donijeti budućnost, nego će vas učiniti robovima. I u svojstvoj zemlji nećete moći raspolagati onim bogatstvom koje ste stvorili, nego će neko drugi raditi to ima iz vas. Ne vjerujte ni u pravednost u podjeli tuđega. Jer to nije pravednost. Pravednost je u jednakim mogućnostima stvaranja. Pravednost je u tome da znate da ćete sutra imati posla, da kad jednom završite školu da će vas čekati negdje radno mjesto i da kad dođete u neke godine zaslužite svoju mirovinu, da vam niko neće kazati ja sam vam dao mirovinu. Jer to je vaš kapital. Mirovina je kapital isto kao što je to kuća, kao što je automobil ili nešto deseto. Imovina je kapital i to vam niko ne smije dati. To je baš. I zato vas molim da večeras sad kad ovo prođe, ovi reflektori, kad se smire i sve, da nastavite se veseliti. Da nastavite pjevati, jer ste vi generacija pred kojom je sjajna budućnost. S obzirom sam ja u mom stožeru najstariji. Da imam to i pravo kazati, dijelim vam savjete, one koje je govorio meni moj otac. Nikada, ali baš nikada, u porazu ne krivite drugoga. Nikada. Kad to prvi put učinite, izgubili ste životnu bitku. Za sve svoje poraze krivite sebe. Recite što sam mogao napraviti bolje i drugčije da bi na koncu uspio. I zato što ćete onda imati potpuno pravo kad uspijete kazati to sam ja napravio. Postoji još nešto što su meni moji stari, pa ću ja i vama kazati. Viš kako sam postao stari, zloupotrebljavam to. Poštujte riječ, izgovorenu riječ. Riječ je bogatstvo koje se ne da platiti ničim drugim. Riječ je svetinja, riječ je nešto za što se isplati gubiti sve. Izgovorena riječ je ono što najmanje vrijedi u Hrvatskoj danas. Zato smo zemlja kriminala i korupcije. Jer tamo gdje postoji riječ, iza nje postoji obraz, iza nje postoji obitelj, postoji život, postoji one...